Nakon govora doktora Senada i doktorice Fatime, na samom početku bih istaknuo dva momenta koji su provejavali kroz njihova stručna izlaganja, a to je zasigurno da je bosansko-hercegovačko društvo u cjelini suočeno sa ovom globalnom krizom pandemije korona virusa već do sada pokazalo se odgovornim društvom i ukazali su na ozbiljnost ovog problema, iako počesto na portalima, razno raznim medijima, mnogi ljudi, da li su stvarno ljudi, vrlo neozbiljno prilaze ovom općem problemu, satirom, sarkazmom, nekim senzacionalističkim idejama. Međutim, ovdje u stvari, kao što je malo prije doktorica sama reče, potrebna je ozbiljnost, angažiranost cijelog BH društva. Tokom dvije decenije 21. stoljeća bili smo suočeni sa mnogim epidemijama. SARS virus, svinjska gripa, ptičja gripa, ebola i evo sada koronavirus. Međutim, iako su bili smrtni nego koronavirus, kao što će doktorica, rasprostranjenost, opasnost za cijeli ljudski rod, dakle, nije bila ovako izražena kao danas, kao tokom proteklih nekoliko mjeseci, a ko zna kako će se to nastaviti i u narednom periodu. Zašto? Jer je to postala opća priča cijeloga svijeta. I suočeni sa tom globalnom krizom, sa tim globalnim koronavirusom, kod ljudi, kao i psiholoških bića, koja su i kognitivna bića, emotivna bića, bića koja se ponašaju na ko zna kakve svoje načine, bića koji imaju razno razne i fizičke i psihičke simptome, javlja se normalna, prirodna, prva emocija. A to je emocija straha. Straha od nepoznatog. Ali strah jeste prirodna emocija, prirodna reakcija od Boga data koja nam pomaže da se bolje, kvalitetnije suočimo sa nečim nepoznatim, da bolje reagiramo, da povećavamo svoju brigu o svom i fizičkom i psihičkom zdravlju. A s druge strane, koliko je strah u normalnim granicama koristan, panika, zasigurno to nije, a panici ili psihozi straha doprinosi ova neodgovornost kroz medije, na primjer, ili neodgovornost u ponašanju, o čemu ću nešto kasnije govoriti. Anksioznost, dakle, tjeskoba, neodređeni strah i ponašanje ljudi nisu stvari odraz stvarnog rizika po epidemiološkim podacima širom svijeta, nego je to u stvari odraz našeg ličnog osjećaja rizika ili našeg osobnog osjećaja izloženosti potencijalnoj opasnosti od oboljenja nas ili naših voljenih od koronavirusa. Kad se govori općenito o pandemijama i povezanosti pandemija sa mentalnim zdravljem stanovnika širom svijeta, nema značajnih ili velikih istraživanja, jer ovo je prva velika pandemija koja je povezala cijeli svijet kao nekadašnje globalno selo, globalno sjelo i globalnu aktivnost usmjerenu za ka borbi za bolje sutra cijelog svijeta. Dakle, koronavirus je, kao što rekao, u centru pažnje cijelog svijeta, ali druga neka istraživanja pokazuju da čovjek ima sklonost precjenjivanju stvarnih opasnosti kod suočenosti sa nekim novim izazovima, novim opasnostima zbog onog straha od nepoznatog. I kako se s tim boriti? Što manje znamo o onome što je izvor problema, ono što je nepoznato, ono što nam prijeti, raste upravo anksioznost, raste strah, pa onda kod određenih osoba, kroz dezinformacije, kroz pogrešna razmišljanja i ovu satiru, na primjer, i neozbiljnost u pristupu, raste i psihoza straha i panika, a to nam ne pomaže. Zašto? Povećavamo općenito neizvjesnost, nesigurnost i onih oko sebe i sami sebe i javljaju se određena ne
potrebna nefunkcionalna ponašanja koje viđamo širom svijeta. U Bosni, kao što je i rekao Amir na samom početku, ako smo se izborili sa agresijom i ratom, sa onim velikim odronima i poplavama prije 6 godina, izborit ćemo se, ako Bog da, kao i ostali građani svijeta i sa ovom pandemijom koronavirusa. A to su ponašanja mega kupovina, svega i svačega, hrane, dezinfekcijnih sredstava, maski, povećanja nekih cijena zaštitnih sredstava po apotekama uz kvalitetnu reakciju vlasti, dakle, koja je ograničila cijene sa 6. martom ili kaznila one koji su išli u povećavanje cijena tih značajnih namirnica, ali treba li nam gomilanje 100.000 kilograma brašna i tako dalje, koji će se uz proljeće i ljeto pokvariti, gdje ga čuvamo i tako dalje. Ne treba. A time pokazujemo, dakle, samo da čovjek želi povratiti onaj izgubljeni osjećaj kontrole nad životom, nad sigurnosti i povratak ono što čovjek želi, a to jeste homeostaza, stanje ugodnosti, stanje zadovoljstva sobom, životom, samopouzdanja, osobne slike kao čovjeka, građanina svijeta i tako dalje. Ali ovakvi pristupi koji viđamo po medijima, dakle, iz mnogih zemalja Evropi, gdje su police opelješene, dakle, gdje se ljudi otimaju o rolnu toalet papira ili neke dezinfekcione sredstva, ne pomaže, dakle, smirivanju svijeta ili stava o ovom globalnom problemu. A naš mozak, kada konstantno prima pozitivne informacije, on će i sam producirati mnogo drugih pozitivnih misli, pa i onda je normalno i lijepih emocija i osjećaja u tijelu i ponašanja. A s druge strane, mozak suočen sa globalnom krizom, razno raznim informacijama, djeluje, nažalost, selektivno. Veću pažnju čovjek posvećuje, nažalost, onim lošim informacijama, onim informacijama o raširenosti koronavirusa, o tome da su i neke poznate osobe oboljele, da se približava iz Kine preko Italije i prema Bosni, da je Evropa to žarište, o broju zaraženih, o broju umrlih, o nekim postocima i tako dalje. A s druge strane, mnogo se manja pažnja, nažalost, posvećuje onim pozitivnim pomacima, o čemu su, evo, lijepo govorili i doktori, da je stvarno, kako globalno društvo, ali naše BH društvo, kako od zdravstvenih struktura, zavoda, dakle, za javno zdravstvo, koje je, kao što piše, u službi javnog, općeg zdravlja svih nas, pa i političke strukture pokazale zavidan nivo odgovornosti, ozbiljnosti, gdje ne treba paničiti, ne treba s druge strane reći pa sve jedno nije ništa, nego ozbiljno pristupiti jer smo suočeni sa nekim globalnim problemom, krizom koje je pokucalo i na naša BH vrata. S druge strane, uloga psihologa nije slična ulozi epidemiologa, ali normalno kao i vrijeme onih poplava i odrona ili ratnih vremena, jer je čovjek i fizičko, i psihološko, i socijalno biće, ne možemo ostati gluhi, nijemi, slijepi za patnju cijelog svijeta, posebno suočeni sa ovim što je, dakle, problem i u Bosni i Hercegovini. Psiholog, u stvari, može pomoći pacijentima i ovim predavanjima ili aktivnim radom u pružanju određene psihološke podrške, potpore, savjetovanja kako ozbiljno, odgovorno pristupiti ovom problemu. Želim reći, prije svega, pridržavati se, kao što će i doktorica, uputa kriznog štaba, kako općine Zenica, kantona, federacije, države, jer informacije koje neko nađe na Google, ono googlanje ne pomaže zasigurno, pitanje jesu li dobre, kvalitetne, da li su senzacionalističke. Informacije koje daje krizni štab, a vidjeli ste samo koje je to znanje epidemiologa i ostalih stručnjaka iz našeg javnog zdravstva, vezano za informacije koje preuzimaju od Svjetske zdravstvene organizacije o tome da se čuva zdravlje, peru ruke, brinemo o svom zdravlju, o aktivnosti, o ishrani, jesu poruke koje govore sada, ali to su poruke koje uvijek, konstantno, od rođenja do smrti u svom profesionalnom radu i govore i ljekari, znači o prevenciji, o brizi, o svom zdravlju i fizičkom, psihičkom, socijalnom, a ne samo sada.
Jer kad prođe kriza i prođe korona, a prođe i korona, treba i dalje nastaviti živjeti čisto, čestito, časno, pozitivno razmišljati, brinuti se o svom i fizičkom i psihičkom zdravlju. Ko što kažu, u čistom tijelu čist duh, ili u zdravom tijelu zdrav duh, i u zdravom duhu je zdravo tijelo. Dakle, kombinacija. Dalje, vrlo bitno je naći i pratiti pouzdane medije koje nam kazuju prave informacije i koje nam savjetuju kako se nositi sa ovom problemom. Da bismo sebi i onima svojima najbližima bolje pomogli, također je mnogo bitno same sebe preispitati. Pitanje je kao koliki je stvarni, realni rizik da ja ili moji ukućani, oni s kojima radim, kolege ili prijatelji, komšije, obolimo. Da li sam imao uopće kakvog kontakta s nekim koji je došao iz tih zaraženih područja sa većim rizikom od oboljenja i tako dalje. Dakle, govorimo o zdravorazumskom pristupu ovom problemu, a ne onom senzacionalističkom, onom paničnom, psihozi straha i tako dalje. Dakle, strah postoji, realan, ali posložimo stvari i idemo dalje. Biti ono što smo i prije bili, uz empatički pristup onima koji imaju osjećaj straha, anksioznosti. Prihvatimo i njih, jer je to normalna, rekao sam, ljudska reakcija na nešto nepoznato, nešto što je općenito potencijalno može dovesti do gubitka života ili života. Također, možemo razmišljati i o tome kako svojim ponašanjem, ličnim primjerom, profesionalnim radom možemo pomoći sebi, ali i osobama oko sebe, svojoj zajednici. Evo i ovaj angažman Batona i vas iz Zavoda za zdravlje i sigurnost hrane jeste nešto na tom fonu da odagnamo ono što je negativno, ono što je senzacionalističko, ono što proizvodi paniku, a s druge strane da ljudima imamo riječi ohrabrenja, da nisu sami, da nisu sebi prepušteni i da će, ako Bog da, uz ozbiljan pristup, angažman cijelog društva, biti bolje i u našoj Bosni i Hercegovini. Dakle, sa pravim informacijama. I onda, ovo je još jedna mogućnost da naglasimo značaj javnog zdravlja, javnog zdravstva. Da uputimo poruku o značaju prevencije svoga zdravlja i fizičkog, i psihičkog, i psihosocijalnog, dakle inog, da se pobrinemo za sebe, ko će ako mi nećemo. Jer šta je zdravlje? To nije samo ono, hvala Bogu, ništa me ne boli. Jel ko time zadovoljan? Ne, zdravlje je stanje potpunog i fizičkog, i psihičkog, i socijalnog blagostanja. I za kraj, rekao bih misli Meše Selimovića, koji govoreći o Bosancima, o tom nekom čudnom narodu, kaže, zajedno su samo kad su u muci, u problemu. Zato i ne vole da često budu zajedno. Ali, hajdemo sada, kad smo ponovo pred nekim velikim iskušenjem, biti zajedno, angažirani, ozbiljni, odgovorni i bit će bolje svima nama u Bosni i Hercegovini.